Danas je održana i sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća. Naime, premijer pokušava zapravo i sa socijalnim partnerima analizirati i sve do sadašnje poduzete mjere, ali one koje će se poduzimati vrlo skoro, vremena nema puno. Premijer je sam jučer rekao da će već za sljedeći tjedan pripremiti novi paket mjera. U međuvremenu mediji spekuliraju i o osnutku kriznog stožera za gospodarstvo. U ovom trenutku doista ne možemo procijeniti u kom smjeru ide ta ideja. U međuvremenu glavna oporbena stranka SDP izradio je 10 zakonskih prijedloga za spas gospodarstva. Od oslobađanja plaćanja PDV-a, doprinosa za sve gospodarstvenike, isplate 5000 kuna za radnike, plaćenog dopusta za jednog od roditelja kako bi mogao ostati doma, minimalca za sve državne dužnosnike do moratorija za kredite za građane. Sve te mjere trebaju se izglasati, tvrdi predsjednik stranke Davor Bernardić, idućega tjedna jer vremena za čekanje nema. A još manje vremena ima, kaže, za krizne stožere za gospodarstvo koje predlaže vlada. SDP u tome sudjelovao za vrijeme, ako se sjećate, one Sanaderove vlade 2009. Podsjetit ću da je taj pokušaj organizacije tog debatnog kluba čista kozmetika. To je napravio Sanader. Posljedice su bile takve da se urušilo kompletno hrvatsko gospodarstvo, da se nisu donosile odluke i da je 400.000 ljudi ostalo bez posla. Nama ne treba u ovom trenutku nikakav debatni klub, već nam treba odgovorna vlada koja je spremna i sposobna početi donositi odluke. Ono što obilježava, nažalost, zadnje 4 godine ove vlade, ovu vladu, je prolongacija, odgoda, oklijevanje, čekanje i čekanje da se samo po sebi nešto dogodi. Neće se ništa dogoditi samo po sebi. Ako se sada ne intervenira, ako se sada ne donesu ključne odluke za spas gospodarstva, Hrvatska nema šanse preživjeti u gospodarskom smislu ovu krizu. I zato smo danas poslali paket od 10 zakona za spas gospodarstva i radnih mjesta. To je nužno izglasati sljedeći tjedan, kako bi poduzetnici preživjeli i kako bi radna mjesta ostala sačuvana. Dakle, na tome inzistiramo. Inzistiramo da se spasi što se spasiti može. Nećemo si pomoći sasvim sigurno sa nikakvom parlaonicom, debatnim klubom i odgodom bilo kakvog donošenja odluka. Hrvatska treba odgovornost, donošenje odluka i preuzimanje odgovornosti u ovom ključnom trenutku za našu zemlju. A u Newsroomu sada pozdravljam Mladena Vedriša, profesora međunarodne ekonomije s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Prvi paket mjera očito nije bio dovoljan. Je li dobro što vlada uopće razmišlja o osnutku kriznog stožera za gospodarstvo? Već sam uvodno spomenula da je to ideja koja nije dobila potvrdu iz same vlade, ali što mislite ako se ide uopće u tom smjeru? Pa to je neminovno. Ukoliko želite donositi najbolje poteze, onda morate pitati one koji znaju. Prema tome pogledajte zdravstveni stožer. Vi imate ljude koji su kompetentni i na bazi toga se donose odluke koje onda jedan širi krug ljudi na terenu provodi. Znači, razgovarati o tome, to je kao kažemo ne ostajete doma. Ali nakon toga ne ostajete doma da vidimo kako ćemo ljude liječiti, što ćemo učiniti da se kriza savlada. Znači, potrebno imati jednu užu grupu ljudi koji mogu na pravi način davati prijedloge na bazi dvije točke. Jedna točka je što rade drugi, vidjeti što su to najbolje mjere, i druga je točka što je Hrvatskoj od toga primjereno, što može organizacijski i financijski. Mogu samo nakratko prekinuti, ali je li to onda dvostruka linija zapovijedanja? Dakle, imate ministra u vladi i premijera i onda paralelno s tim krizni stožer? Ne, krizni stožer je sigurno onaj koji daje stručne prijedloge. Na vladi je politička odgovornost da to prihvati ili ne prihvati. Ali vi morate imati jednu komunikaciju između struke i politike. Jer istovremeno, ukoliko se odreknete struke, pa samo politika donosi odluke, kako da to u tome uspijemo? Vlada je počela stidljivo, mnogi su se analitičari s time složili, izazvala i prilično nezadovoljstvo među samim poduzetnicima i gospodarstvenicima. Vlada za sada komunicira dosta oprezno. Koliko će mjere morati biti bolne da se izvučemo iz ove situacije? Pa vi ste imali jedan vrlo kvalitetan prijedlog mjera koje je dala Maruška Vizek iz Ekonomskog instituta, koje su i uravnotežene. Naravno da ih ne mora vlada prihvatiti sve niti odjednom. I bit će sa niz drugih strana dobrih prijedloga, ali netko mora biti taj ko će raditi trijažu tih prijedloga, ko će vidjeti njihove učinke, ko će vidjeti akciju i reakciju jedne mjere na druge. Pa naprosto to netko mora biti softver
pripreme programa koga onda naravno izvršna pojedina tijela, vlade, ministarstva provode. Ali taj softver, pamet koja će najbolje mjere ukalupiti jedan model koji je Hrvatskoj primjeren, to bez toga ne možete funkcionirati. Sada ste spomenuli ravnateljicu Ekonomskog instituta. Je li vlada, kao što ona kaže, podcijenila magnitudu problema? Pa ja bih rekao da to nije problem samo hrvatske vlade. Vi vidite gotovo da je stampedo pojačanja mjera koje pojedine vlade donose nakon možda i relativno skromnijih ili blažih reakcija u prvome trenutku. Svi shvaćaju da kriza će se produbiti i potpuno obratno da se ne bi produbila, da mjere koje poduzimate danas sprečavaju veću krizu sutra. Znači i naša vlada mora sigurno reagirati brže, energičnije. Znači jedno je odgoda i ta odgoda može poslužiti kao predah u kojoj onda donosite mjere koje znače trajni otpis, koje znače obrizgavanje gotovine. Vi imate, evo recimo, jednu krajnje jednostavnu mjeru u jednoj od tih država gdje svaki poduzetnik na bazi ispunjavanja jednog obrasca može dobiti kredit za likvidnost u visini 10% svog ukupnog prihoda prometa kojeg je ostvario u prošloj godini uz 1% kamata na 10 godina. Bez velike filozofije. Svakoga imate u registru poreznih obveznika, vidite njegovo ponašanje, jel mu likvidnost dajete danas. A istovremeno u roku 2-3 mjeseca, ovisno o razvoju situacije, morat će se apsolutno poduzeti mjere za otpis, morat će se poduzeti mjere zaista za osiguranje minimalnog dohotka, jer na taj način osiguravate egzistenciju ljudi, čuvate firme i što nije nevažno, osiguravate promete koji opet znače zaposlenje za druge ljude i nota bene, osim PDV-a koji je 25%, dobar dio i drugih poreza doprinosa, opet se vraća u proračun, znači niti izdaleka nije 100% ti udar na proračun sa takvim mjerama. Jednostavno morate djelovati. Znači, između tog otpisa i odgode, odgoda je za sada, vi ste također za taj otpis, dakle tu nema dileme. Nema dileme. Vi ne možete u vremenu u kojem se nije stvarala nova vrijednost oporezovati tu vrijednost, niti porezom na dobit, niti porezom na dohodak, niti nekakvim svim mogućim parafiskalnim davanjima. Jednostavno, ako nije postojala stvorena nova vrijednost, nema nikakve osnove da naplaćujete nešto, a kamoli da to teretite za buduće razdoblje, jer i u budućem razdoblju postupnog oporavka neće biti jednostavno ponovo u toj mjeri podmirivati sve obveze. Ali znate, sad se vraćam ponovo na moj prijedlog da zapravo osnova stožera mora biti ekspertiza. Imate Ekonomski institut gdje imate sve, ja bih rekao, pojedine kompetencije. Dajte im da analiziraju mjeru. Mi moramo proigravati scenarije, vidjeti šta ta mjera znači, ne samo je pustiti u prostor, vidjeti šta te mjere interaktivno znače, što je to zapravo klaster, kad poduzmete jednu akciju, kako to znači do kraja toga procesa gospodarske aktivnosti. Vi morate sektorski razgovarati. Što ćemo učiniti da dignemo poljoprivrednu proizvodnju iz dva razloga? Jedno je zaposlit ćete dio kapaciteta, s druge strane pojačavate sigurnost u zemlji. Morate znači po pojedinim segmentima industrije vidjeti što možete učiniti za izvoznu industriju, što možete učiniti tada za prijevoznike koji nisu svrha sami sebi. Prijevoznici obavljaju izuzetno važnu funkciju upravo o održavanju s jedne strane izvoza, znači nove vrijednosti, s druge strane uvoza, snabdijevanja domaćeg tržišta. Vi morate te stvari interaktivno proigravati. To uz dužno poštovanje nekoliko ljudi, stručnjaka u pojedinim ministarstvima podijeljenih u pojedine sektore, bez ovakvog jednog ekspertnog, jakoga tima, a onda nakon toga možete osigurati širi krug ljudi koji će vam davati jedno političko, društveno, socijalno mišljenje, jer sve te mjere žive u društvu, u prostoru, moraju se verificirati. Ali netko mora biti taj, kao što postoji ispitivanje kod koronavirusa. Možemo mi imati 100 razgovora ovo, ali neko radi provjeru da li taj virus kod pojedinog čovjeka djeluje ili ne djeluje. Kod svake od ovih mjera mora se na stručnoj razini provjeriti kako djeluje, na koga djeluje i koliko košta. Naravno, kao i kod svih kriznih vremena, mora se rezati. Pitanje je uvijek naravno u Hrvatskoj na koji način su se radili ti rezovi, kome se rezalo. Sindikati su već sada ustali pri samoj najavi pomisli da bi se moglo zadirati u nekakva prava koja proizlaze iz Zakona o radu. Tu su i kolektivni ugovori. Ministar rada za sada kaže da nema govora o tome. Međutim, mi doista u ovom trenutku možemo računati da možda u ovom prvom valu se to doista neće dogoditi. Imamo tu cijeli niz javnih službi koje sada predano rade na zaustavljanju virusa. Realni sektor već je najavio smanjivanje plaća. Dakle, neminovno je da
prije ili kasnije i državne i javne službe možda dođu na red. Znamo, imali smo jesenas onaj veliki štrajk prosvjetnih radnika. I sada kada zapravo bi trebali baštiniti na neki način dogovore koji su se dogodili potkraj godine, čini se da sve to u pitanju. Ma znate, mi smo prošli jednu kao nacija i država situaciju rata i tada smo rekli da se teret rata mora ravnomjerno raspodijeliti. Prema tome ne može nitko proći da ne nosi teret rata, ali prema svojoj sposobnosti i snazi ga mora prihvatiti na svoja leđa. Ista priča je oko tereta krize. Znači, ukoliko vi samo sad nagoveštavate parcijalno, ovo ćete uzeti ovome onom, svaki se pita dobro šta to u toj cjelini znači. Prema tome vraćamo se ponovo na pitanje ekspertize. Netko mora jasno na stol podastreti i reći u idućih 3 mjeseca, 6 mjeseci, 12 mjeseci želimo učiniti to da bismo mogli opstati. U tom rasnošenju tereta svatko će dobiti jedan dio na svoja leđa, ali tada se istovremeno mora vidjeti šta će to nositi na svojim leđima poslodavci, što će nositi država, što će nositi zaposlenici u javnoj upravi. Ako to ne učinite transparentno i jasno, svatko će nastojati proći, uvjetno rečeno, što god manje loše u svemu tome. To je samo sad, razovimo, kratkoročni učinak toga. Međutim, iskoristimo ipak minutu da kažem nešto za dalje. Kriza će trajati 3 ili 6 mjeseci ili ne znam koliko mjeseci. Nakon toga slijede godine oporavka. I dobar dio država iz povijesti, kad gledate povijesno iskustvo, su znale tu krizu iskoristiti da zapravo ojačaju ekonomiju. Vi danas kad pogledate američku najvredniju infrastrukturu, mostove, željeznice, hidroelektrane, to je sagrađeno u vrijeme velike krize javnim radovima uz onu tehnologiju koja je onda postojala. Vi u pojedinim zemljama koje bi bile iz ovih ili onih razloga izolirane ili imale probleme, imali ste ojačanu poljoprivrednu proizvodnju. Imali ste u pojedinim zemljama koje su trajno bile politički izolirane, poput Tajvana, rast potpuno novih industrija koje su bile odgovor na to pitanje kako ljude zaposliti. Znači, mi moramo bez fraze tu krizu koju dramatično trenutno proživljavamo, sutra u procesu obnove pretvoriti jedan proces jačanja ekonomije. E, a za to, ja vas to pitam, da li je dovoljno 2 ili 3 resora u vladi da to zna napraviti? Sigurno da nije. Kada već spominjete tu, tu je nužna neka promjena paradigme. Dakle, postoje tu nekoliko stvari. Mislim, je gospodarstvo ojačano nego i jače je nešto nego što je bilo za vrijeme krize 2008. godine. Ali se zapravo ništa nije u suštini promijenilo. Mi sada strepimo od turističke sezone. To je izdašni sektor, ali je krhak. Vidimo na koji način će se ova kriza preliti i u turistički sektor. Znamo i koliki je udio u BDP u turističke grane, znači tog sektora. Veliki problem na što i gdje vi vidite sada nekakvu mogućnost za te neki preokret, da se orijentiramo upravo na nekakve buduće proizvodnje, na ono što je sigurno, što donosi prosperitet, možemo to tako reći. Sva ta pitanja koje ste izvrsno postavili, znate kome treba postaviti? Ovome stožeru za savladavanje krize. Kad bismo vi i ja znali ovoga trenutka tu krizu riješiti, malo je da dobijemo oba dva Nobela. Ali na nama da znamo ko to može napraviti. To može napraviti samo ekspertiza, krug stručnih ljudi koji imaju znanje i iskustvo kako se to radi i koji, naravno, poznajući nacionalnu situaciju, mogu takav prijedlog mjera za Hrvatsku posložiti. Bez toga neće ići, inače ovo nabacivanje lopte u 16 metri, pa ko opali ako se to posreći. Znači, nema improvizacije. Mora biti, razlikujemo hitnu akciju od trajne improvizacije. Hitna akcija, o čemu sad govorimo, i kolega Bernardić je dao nekoliko dobrih sugestija, ali to netko mora ukalupiti u model. Međutim, nakon toga, kad zaustavimo tu prvu dramu, ostaje pitanje šta dalje. Spomenuli ste krizu 2008-2009. Usuđujem se reći da je danas situacija kompliciranija. Onda je to bila financijska kriza, naravno odrazila se jednim dijelom na izvozni sektor, na banke. Međutim, ovaj put je to kriza koja pogodila je sve. A obzirom na strukturu hrvatske ekonomije, gdje je taj turistički sektor posebno izražen, udarila je znatno jače nego što je to bilo tada. Mi smo tada izgubili negdje u roku iduće 4 godine oko 12% BDP-a našega i to smo idući 5 godina mukotrpno vraćali natrag. Međutim, projekcije koje sad jesu na sceni, ako se kriza produži, gotovo u godinu dana bismo mogli imati taj pad ili možda gotovo taj pad razine BDP-a. Tako da je situacija
ništa manje dramatična, ništa manje kompleksna, ali nije bezizgledna. To je suština. Ukoliko sami djelujemo, ukoliko vidimo što nam je činiti danas, što nam je činiti za 3 mjeseca, iduće 3 ili 4 godine, izlaz postoji. Dobro, da gledateljima predočimo možda plastičnost problema u kojima se nalazi ne samo hrvatska ekonomija, nego i globalna ekonomija. Dakle, ovaj prvi set mjera u vladi ističu tu brojku od 30 milijardi kuna. Međutim, kažem, prema reakcijama i stručnjaka, analitičara, samih poduzetnika, to ni približno neće biti dovoljno. Koliko će nas u ovom nekom prvom valu koštati ova kriza? Pa, može li se to ovako sad izračunati? Da, je li to dvostruko više novca od ovog? Znate šta, obzirom na različitost veličine ekonomija, stupnja razvoja i tako dalje, jedina prava usporedba bi bila da uzmemo 3-4 zemlje i pogledamo koliko taj paket iznosi u njihovom BDP-u. Prema tome, znači, Hrvatska ne može sigurno prednjačiti, ali ne smije niti zaostajati u nekakvoj proporciji svoje ukupne potrošnje koje će izdvojiti za taj paket. Ja mislim, u grubo rečeno, da ta brojka u prvom trenutku će možda morati biti 50% veća ukoliko želimo osigurati, a to moramo, zaposlenicima jednu razinu minimalnog dohotka koja onda čini i poduzetnike da opstaju, a onda nakon toga možemo tek razmišljati o drugim mjerama. Ali nije jedini izvor, naravno, samo hrvatski. Ne zaboravimo da će Europska komisija, Europska unija, sigurno stvoriti određene pakete, programe koji se mogu koristiti. Ne treba apsolutno isključiti mogućnost koju može HNB upotrijebiti u odnosu na Europsku središnju banku. Tu je, naravno, Svjetska banka koja će pomoći sa kreditima. Znači, postoji niz izvora sredstava. U ovom času se koncentrirajmo na ono što je potrebno napraviti, a onda nađimo najpovoljnije izvore sredstava. Nemojmo zbog toga, jer mislimo da je to samo financirano iz budžeta, stati, jer ako stanemo, ako ne očuvamo tu gospodarsku supstancu, ma tko će sutra puniti taj budžet? Budžet postoji isključivo po onima o kojoj govorimo da se sad mora zaštititi, to su poduzetnici i radnici. Ne puni se budžet štampanjem niti posudbama. Trajno gledano on se puni samo stvaranjem. Znači, vidimo kako da zaštitimo onaj stvaralački dio ekonomije, a onda vidimo gdje možemo najpovoljnije angažirati sredstva. Iz Hrvatske udruge poslodavaca već sada tvrde da je 80% hrvatskih tvrtki u problemu, da trebaju pomoć. Prema jučerašnjim podacima, vjerojatno taj broj i dalje raste, oko 29.000 poslovnih subjekata zatražilo je potpore od ove koje je vlada ponudila u visini minimalca, dakle 3.250 kuna po radniku. Kako komentirate tu mjeru? Kažem, javljaju se poslodavci, to je isključivo, naravno, za održanje radnih mjesta, dakle nju mogu dobiti samo oni koji neće otpuštati. Mjera je dobra, međutim, isto mora se vidjeti što je, jer i poslodavcu nije jednostavno, ne zna šta će biti nakon 3 mjeseca. Znači, kod te mjere mora se pokušati procijeniti horizont i možda je pomaknuti još za 2 mjeseca, pa nakon toga ćemo biti pametniji. Ako sa ljetom koronavirus zaista stane, razgovarat ćemo drugačije nego što razgovaramo sada. Isto tako, da li je 200 kuna porezne obveze eliminatorni faktor, da li je 20% smanjenja prometa, nije baš jednostavno dokazati kojim to kriterijima. Znači, pojednostavimo da bismo mogli brže reagirati, da bi bili korisniji, a onda kad dobijemo predah, onda idućih mjesec, 2 ili 3 analizirajmo situaciju. Znači, poslodavci su prva borbena linija i oni najbolje znaju, svaki dan zapravo razgovaraju sa svim svojim članovima i kakav god da bude oblik koji će ostvarivati taj program nošenja sa krizom, oni su nezaobilazan faktor. Ali isto tako, onaj drugi dio, društveni, prenošenje solidarnosti na razgovor sa svijetom rada, sa sindikatima je neminovan. Ali se mora razgovarati o nečemu. Znači, mjere moraju biti konzistentne i one su podloga za razgovor, a ne da li ćemo mjere donesti ili ne. Procjene su da bi baš ovom mjerom moglo biti obuhvaćeno 2/3 zaposlenih u realnom sektoru. Gruba računica i navodi da će barem polovica onih koji obuhvaćaju ove mjere biti suočena sa manjim prihodima od 40%. Znači, imaju izbor ili to ili otkaz. Ogromni je to udar na životni standard, kupovnu moć građana, što će se naravno odraziti i na potrošnju. Vlada se u ovom trenutku isključivo koncentrirala na održavanje likvidnosti, no što s ovim drugim prijetećim problemom?
Apsolutno treba jače financijski angažirati, održati kupovnu moć, održati živote ljudi, jer ne zaboravite, sva ta sredstva se vraćaju natrag. Plaćaju se različite oblici dugova, pristojbi, plaća se trošak hrane, higijenskih potrepština vezano uz školovanje djece. Znači, sav taj novac nema nikakve dileme da se vraća natrag i da je neophodan u funkciji održavanja života i društvene zajednice. Tako da tu nema dileme da to mora ostati prisutno, a koji je financijski iskaz moguć, to je pak opet što smo rekli izraz jedne financijske prosudbe što je moguće. Pogledajte, od krajnje uvjetno rečeno liberalnih ekonomija poput Velike Britanije, Amerike i tako dalje, zaista se doslovno dijele sredstva građanima, ne zato jer je to samo izraz socijalne mjere, nego izraz održavanja gospodarstva, održavanja života ljudi, jednostavno da bi sutra mogli ponovo u njemu sudjelovati. Tako da apsolutno podržavam tu mjeru, trajniju i po iznosima ako je moguće veću. Kad god su ova krizna vremena, prije ili kasnije netko spomene MMF, čini mi se da su Hrvati prilično imaju traume vezane uz Međunarodni monetarni fond. Je li to isto jedna od opcija? Međunarodni monetarni fond je imao različitih faza. Od jednog razdoblja krutosti i gledanja samo jedne ili dvije varijable, u zadnjih dva desetljeća djeluje drugačije. Djeluje stabilizacijski i nastaje vam pomoći. Međutim, znate gdje je kvaka? Uz ono kad vam pomaže, on zahtijeva od vas da provodite određene reforme s kojima ćete biti bolji, efikasniji i konkurentniji i obično bi populistički gledano većina vlada izbjegavala taj drugi dio paketa pa bi onda se izgovarala da ne želi biti obvezna prema njemu. Fond i u onom drugom dijelu, većini tih mjera koje to radi, ne radi zbog sebe, nego zbog vas da kao društvo postajete urednija, ekonomija konkurentnija. Tako da ovaj puta to neće biti pitanje jedne ili dvije države. Sigurno će biti ti programi otvoreni za niz država u razvoju i Hrvatska bi bila poput Noja kad bi se oglušila o mogućnost da angažira povoljno sredstva, a za ta sredstva provede neke reforme koje će omogućiti da mu takvi krediti u budućnosti nisu potrebni. Što se tiče rebalansa, on je neizbježan. Sada postoje tu različiti pristupi. Neko kaže da treba ići što prije, neko kaže da ipak ne treba juriti sa rebalansom proračuna. Što vi mislite? Pa ja mislim da treba zaista pustiti još mjesec, dva i onda vidjeti sve o čemu smo govorili. Vlada može svojim uredbama koje imaju određeno vremensko trajanje donositi odluke, a onda nakon toga uredno vratiti se u parlament i te odluke verificirati. Ne, u ovom času, naravno, moramo poštovati pravni sustav, ustavno uređenje, ali nastojimo smanjiti ono što se zove vremensku dimenziju donošenja bitnih odluka. I samo još kratko, kada pogledamo strukturu našeg proračuna, jesu li upitne i plaće i mirovine? To je za sada iz vlade komuniciraju da se neće dirati, da se ide prema planu. Međutim, vjerojatno ni sami nitko ne može točno predvidjeti koliko će trajati ta kriza. Očekujete li bilo kakve poremećaje u tom smislu? Ponovo se vraćamo na ovo isto pitanje. Moramo bilancirati koje su nam potrebe. Zaista, mirovine se ne smije dirati jer one su ona jedna bazična crta po svojoj prosječnoj vrijednosti kupovne moći građana da može funkcionirati. Istovremeno kod plaća nije to priča koja se danas pojavila. Nekakvo vrednovanje rada, plaća u javnoj upravi je šira tema. Ovdje će biti vjerojatno neka interventna mjera, ali kažem, učinimo bilancu onoga što je potrebno, vidimo koliko košta i pogledajmo gdje možemo najpovoljnije ta sredstva angažirati. A iznad svega očuvajmo radna mjesta i poduzetnike, jer uzmite jednu ratnu maksimu. Možete izgubiti liniju fronta, spasite živu silu i sutra ćete liniju fronta ponovo uspostaviti. Ta ratna maksima vredi itekako i za ovu krizu. Dobra poruka za kraj današnjeg razgovora. Naravno, imat ćemo priliku i još analizirati i vidjeti koje će poteze vlada dalje vući. Vama hvala na današnjoj analizi. Molim.